Na dnevnom redu sjednice Gradskog vijeća Zaboka našlo se 10 točaka koje su usvojene od strane vijećnika. Među njima valja izdvojiti i točku o polugodišnjem izvješću o izvršenju proračuna grada za prvu polovinu tekuće godine. Gledajte, uvijek je prvih 6 mjeseci je uvijek problem s nama koji imamo javnu nabavu da raspisivanje natječaja, procedura natječaja, početak radova je zapravo se zahukta u sredini godine od 6. do 9. mjeseca, a onda to znači da ne potrošite sve novce u prvih 6 mjeseci, ali onda do kraja godine se vodi računa da se ne prede u minus. Vijećnici su usvojili točke vezane za zahtjeve predane od strane Dječjeg vrtića Zipka, Pučkog otvorenog učilišta Zabog te Osnovne škole Đalski. Gledajte, sukladno zakonu svi naši korisnici, odnosno budžetski korisnici ili proračunski, a to su i vrtić i Pučko otvoreno učilište, moraju dobiti suglasnost od osnivača, a to su gradska vijeća, za bilo koji financijski zahvat koji ulazi u trajne obveze. Mi smo već lani povećali za jednu grupu u dječjem vrtiću i jasno je da onda to podrazumijeva i zapošljavanje novih ljudi. Isto tako u Pučkom otvorenom učilištu nabavka nove opreme koja se zapravo nabavlja putem natječaja Ministarstva kulture, gdje Pučko otvoreno učilište sudjeluje, participira u određenom postotku, međutim opet se to tretira kao nabava i oprema i da je nužno da ima suglasnost osnivača. Što se tiče produženog boravka, evo danas ste čuli, suglasali smo za četvrtu učiteljicu za vođenje produženog boravka i to smo riješili kroz zasnivanje stalnog radnog odnosa za sve dosadašnje, pa će i ove, iz jednostavnog razloga jer mi smo nismo nadležni za rad osnovnih i srednjih škola, nego je županija. Međutim, nadstandard je u našoj nadležnosti, hoćemo li, možemo li ili nećemo, ili ne možemo. Nikad nismo postavljali pitanje kad se počelo sa jednom učiteljicom, pa je krenula na dve i hvala Bogu da zadovoljimo potrebu našim roditeljima koji rade sve duže, nažalost i sve napornije. I onda bi djeca bila i bez nadzora i bez toplog obroka po povratku iz škole. Kad se radi o Martinišću, svi argumenti koje je iznio predsjednik mjesnog odbora Zoran Bunčec stoje apsolutno da na broj upisane djece u Martinišću bitno utječe nemogućnost produženog boravka. I od danas sam rekao, roditelji, roditeljsko vijeće, upravno vijeće ili kako se već zovu, tijela u kojem participiraju roditelji trebaju potaknuti inicijativu prema upravi škole, a na nama je da isto tako pritisnemo pod navodnicima županiju kao osnivača da dade podršku to. Gradonačelnik se osvrnuo i na izvješće o radu i financiranju Plavinka d.o.o. Pa gledajte, kad ste radi o izvješću za Plavinku, to je djelatnost koja je uvijek podložna kritikama, pa čak i neumjesnim kritikama. Ja ću vam reći moje europsko iskustvo, s obzirom na funkciju koju obavljam u Strasburu, sve češće se susrećem da gradovi ne kose redovito svoje površine, da u centru gradova se parkovne površine manje kose i da su ono, rekli bi, Wimbledon. Ali druge površine se kose na način da metar uz pješačku stazu je pokošeno, a dalje se pušta, što bi rekli ekolozi i ostali danas popularno, kukcima, medonosnim i sličnim. Jasno je da imate ljude koji nemaju drugog posla nego kritikovati, ali činjenica da je Plavinka uspjela spasiti svoje zaposlene, da je opća situacija da u većini komunalnih tvrtki u Republici Hrvatskoj već rade stranci, a kod nas još ne rade. Druga je stvar, ili treća, da mi moramo Plavinki pomoći da se modernizira i tehnički opremi. Između ostalih točaka valja izdvojiti prihvaćanje izvješća o radu gradonačelnika za prvu polovicu godine.